ravne, koja nosi na glasu odara. Eto tebi lipo promalića, s promalićem Jurjev danak iđe. Koga sloviš od kasi postala i kršćansku viru zapoznala. Tebi nosi ugodne darove, tihe rose zelene dubrove. Žarko će te ogrijati sunce, po planinom okopniti snježe, u bostanu ružice rumene. I još će ti veća radost biti, koju će ti Jurjevdan donijeti.